što je država izgubila te novce? Naravno da vlada nije odgovorna, ovo je još jedna tema u kojem Milanović jednostavno ne može prihvatiti da rezultati hrvatske vlade su pozitivni, da su po svim pokazateljima u rastu i usmjerava nešto na adresu vlade. Novinari ste jako dobro upravljate bazama, odnosno člancima iz prijašnjeg doba, pa pogledajte 2017. godinu i tko je to potegnuo tužbu protiv Todorića. To je bio njegov sada politički partner, Božo Petrov. Nije bila vlada. Znači, Božo Petrov je potegnuo tužbu i na taj način se ovo pitanje treba adresirati na njega. Dobro, vlada je donijela lex Agrokor, dakle, DORH brani interese države u cijelom tom slučaju i nema milijun eura i, kažem, 300 tisuća eura je izgubljeno jer je vještačenje proglašeno nezakonito. Dobro, ovačujem konkretno vještačenju, nisam upoznat niti sa rezultatima, niti način vještačenja, to mi je pitanje za DORH. Ovo što mogu komentirati sa političkog stališta, ono što sam rekao. Dakle, nije prava adresa za vladu, nego Božo Petrov. Nije vaš res? Dakle, opet ću reći da bi bilo najbolje da taj dio se komentira sa DORH-om, jer uistinu ne mogu to reći šta se točno dogodilo u vještačenju i koji dio se osporava, ali ono što sam siguran da će DORH s obzirom na nastavak dalje neće odustati, odnosno da ima sve alate kako će dalje odgovarati žalbom na ovaj postupak i da će to još trajati određeno vrijeme. 6 godina je već prošlo od početka. To je tako.